Pšenica kaže ako sječanj nije u snijegu, teško njivi vrtu dolu i brijegu. Pšenica se za sada dobro drži, no pretoplo bio i sječanjsko sunce i temperature iznad 10 celzijevih stupnjeva usred zime mogle donijeti više štete nego koristi. Te temperature što se tiče pšenice nisu naštetile. Mi možemo primijetiti određena oštećenja vrhova lista pšenice. Ona su nastala od onih niskih temperatura, dakle negdje u 12. mjesecu, kada je bilo nešto snježnog pokrivača, do duše centimetar, dva, tri, jel? A s obzirom da su pšenice ipak dosta razvijene, dakle te iz optimalnih rokova, lišće to nešto virilo izvan i evo to su ta oštećenja od 2-3 cm vrhova lista, ali mogli bi reći da su to oštećenja koja se javljaju redovito, gotovo svake godine. Pšenice su sada u fazi mirovanja, ali bi vrlo brzo mogle shvatiti da je stiglo proljeće. Započele bi s ubrzanim rastom, a samim time i izgubile otpornost na niske temperature. U optimalnim agrotehničkim rokovima zasijano ih je tek 25% i ni u kom slučaju ne bi bilo dobro da se topli dani nastave, posebice uzmeli se u obzir da bi pšenice i u idealnim vremenskim uvjetima ove godine mogli imati na knap maksimalno 550 do 600 tisuća tona, koliko su nam i godišnje potrebe. Procjenjuje se da je senas posijano negdje 110 do 120, bliže možda 120, teško reći točno koliko tisuća hektara i da je to negdje oko 50 recimo tisuća hektara pšenice manje nego prethodne godine. No, kažem, dobra je situacija što pšenice u ovom trenutku ne izgledaju tako loše, što je većina pšenice ipak posijana u Slavoniji. Znate, a tu su ipak nešto prosječni prinosi viši nego u cijeloj Hrvatskoj. Sigurno je da je ova proizvodnja ovoga trenutka nije ohrabrujuća u smislu ove velikih količina i sigurno je ako dođe do jednog pobažaja da će se morati danas sutra razmišljati o uvozu, međutim nadamo se da bi ipak da će biti jedno bolje razdoblje i da ćemo osigurati bar one potrebe koje su potrebne za našu mlinsko-pekarsku industriju i da nećemo posegnuti kao jedno žitorodno područje za uvozom pšenice, što bi bilo ipak malo onako i neprimjereno i nelogično. Interes je kod seljaka za sjetvu pšenice jesenas bio velik, ali je nisu uspjeli zasijati u planiranim količinama zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta i neimaštine. Nema je ni u svijetu, u Rusiji zbog suše, a u Australiji zbog poplava. Cijena na burzama dosežu i 2 kune po kilogramu. Budemo li je morali uvoziti, vrijedit će suho zlato. Tko će u konačnici izvući najdeblji kraj, zna se hrvatski građani.